slobodno predahni. Doživi ovu bajku na svoj način. Jer bajke nas povezuju s nasljeđem. U dubinama, upijajući zrake sunca. Slasno, mirisno, okrepljujuće. Otkrit ćemo ti odakle potječu mitske sorte vina. One čija priča probija granice, čiji potomci nalaze svoje mjesto u vinogradima svijeta. Pitomi brežuljci ovdje oblikuju velika vina, a svaki gutljaj vraćate na izvor i donosi sklad, miris, okus i punoću, osvježenje koje budi znatiželju. Iz zemlje koja čuva najstarije tragove vinove loze, sada nastaju nove, drugačije perspektive. Pronađi svoju. U jednom od vinograda s pogledom. Na vinskim cestama Hrvatskog Zagorja.